čvrsto ćeš čelo moći tad podići, čvrst ćeš biti i bojati se nećeš. Job, 11. poglavlje, 15. redak. Čvrstina. Kad mladi misle da trebaju dostići najviši stupanj u razvoju svojih umnih snaga, to je umjesno. Mi ne želimo postavljati granice u obrazovanju, jer mu ni Bog nije postavio granice. Ali naša dostignuća neće ničemu služiti ako se ne koriste na slavu Bogu i na dobro čovječanstvu. Nama treba znanje koje će jačati i dušu, koje će nas oblikovati u bolje muškarce i žene. Odgoj srca mnogo je važniji od knjiškog stjecanja znanja. Dobro je, čak i nužno, posjedovati znanje svijeta u kojem živimo, ali ako iz svoje računice isključimo vječnost, počinit ćemo nepopravljivu pogrešku. Kad bi mladi shvatili vlastitu slabost, oni bi mogli naći svoju snagu u Bogu. U kršćanstvu postoji jedan nauk koji treba svladati. Nauk mnogo dublje, širi i viši od bilo kojeg ljudskog nauka, onoliko koliko je nebo više od zemlje. Valja ukrotiti, treba ga poučiti, jer mi trebamo vršiti službu za Boga na način koji nije u skladu s našim urođenim sklonostima. Moramo svladati nasljedne i stečene sklonosti k zlu. Često se mora odbaciti obrazovanje i odgoj što smo ih stjecali tijekom cijelog života da bismo mogli postati učenicima u Kristovoj školi. Naše srce treba biti postojano u Bogu. Mi moramo steći navike razuma koje će nas osposobiti da se odupremo kušnji. Moramo naučiti gledati gore. Načela Božje riječi, načela koja su visoka kao nebo i koja obuhvaćaju vječnost, trebamo shvatiti kao nešto što se odnosi na naš svagdašnji život. U skladu s tim načelima treba biti svaki naš postupak, svaka riječ, svaka misao. Sve ovo treba biti u skladu s Kristovom voljom i pokoreno njemu. Božji mir, blagoslov i radost želim svima u novom danu.